Završen je osmi po redu, drugi u organizaciji Dubrovačkog simfonijskog orkestra, Međunarodni festival opernih arija Tino Patiera, koji je tijekom 4 dana održavanja ponudio raznolik i kvalitetan program. Riječ je o vrhunskim imenima, tako da je i uz dirigenta odličan Dubrovački simfonijski orkestar, kojemu nije bilo lako napraviti u četiri dana 3 koncerta, i to sa različitim programama. Nije jednostavno pripremiti jedan festival uoči dubrovačkih ljetnih igara, kao i nastaviti s kvalitetnim glazbenim programom nakon zatvaranja istih, kada već tradicionalno kreće festival Dubrovnik u pozno ljeto, ističe Milat. To je jedan veliki zalogaj, jer javnost i svi očekuju da imamo kvalitetne programe, što mi kao orkestar sigurno vrlo je teško dovesti dobre kvalitetne umjetnike samo ako smo na budžetu grada Dubrovnika. Dubrovački simfonijski orkestar sa svojih 90 godina djelovanja najstariji je orkestar u Hrvatskoj, a kao takav ostvario je suradnju s najstarijim festivalom u Sarajevu, Glazbeni festival Bosna. S kojima ćemo surađivati u okviru razmjene umjetnika, nastupima u Sarajevu, u Dubrovniku, i mislim da je ovo dobra prilika za suradnju, a imat ćemo još takvih suradnja i kao sa talijanskim festivalima u Makedoniji, u orkestrima. Potpisana povelja velika je čast i za hrvatske i za bosanske umjetnike. Imati partnera u Dubrovačkom simfonijskom orkestru, koji je upravo u stvari ove godine proslava 90. rođendan, ulazi u 10. deceniju postojanja, je jedna od najstarijih, ako ne i najstarija muzička kulturna institucija u Hrvatskoj, nama je izuzetan čast i zadovoljstvo. Sam brak faktički kroz povelju o partnerstvu između naše dvije najstarije institucije u dvije države, znači izuzetno sretnim, a naročito što se dešava upravo ovdje u Kneževom dvoru. Svoju bogatu i raznoliku kulturu Dubrovnik zasigurno duguje i orkestru, koji tradiciju iz doba Dubrovačke Republike razvija i nastavlja. Obogatiti glazbeni život grada kroz brojne izvedbe, suradnje i gostovanja zahtjevno je i odgovorno, a dubrovački simfoničari to predano rade, čemu svjedoče uspješni festivali i koncerti.